Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. U ime kluba HSS-a bih govorio o dvije stvari, a to su zemljište i zrcalne tvrtke Agrokora i problem rafinerije Sisak. Svi smo svjedoci onoga što se dešava, evo kao što su moji prethodnici rekli, kako radi ova Vlada. Cijelo vrijeme se nešto radi ispod stola, pa tako i u ovom slučaju Agrokora, a na kraju u slučaju Hrvatskog državnog poljoprivrednog zemljišta od skoro 33 tisuće hektara. Zemljište bi trebala preuzeti tvrtka Aisle, koja je osnovana u Hrvatskoj 12.6.2018. Tabularna izjava iz koje se sva zemlja u koncesiji i zakupu prelazi na Aisle je napravljena 20.6.2018. a nagodba Agrokor izglasana je 4.7. a sud je potvrdio tek 26.10. Iz ovoga je vidljivo da je sve smišljeno unaprijed, kao i cijeli slučaj Agrokora sa Lex Agrokorom kao temeljem svega ovoga. Žalosno je da nakon svega postoji zemljište za koje nije plaćeno najamnina, još dok je bilo u Agrokoru, i po starom ugovoru kojega je potpisao Pero Čobanković, koji je danas guli krumpire ili je gulio, trebali su biti raskinuti ugovori o korištenju državnog poljoprivrednog zemljišta u sustavu Agrokora, ne za sve, ali za ovaj dio za koji nije plaćena najamnina. Nažalost, do toga nije došlo, jer znamo u kakvom je statusu bio Agrokor kod svih vlada do sada, i zbog toga se sada i dešava ovo da će jedna strana tvrtka koja je registrirana u Nizozemskoj, koja ima samo jednog dioničara, znači jednoga gazdu, preuzeti najkvalitetnije poljoprivredno zemljište u Hrvatskoj. O tome smo godinama upozoravali i to se evo sada dešava. A da bi se desilo do kraja, svjedoci smo tome da ministar Tolušić poziva načelnika općine na čijem dijelu se nalazi to zemljište i na neki način indirektno ih prisiljava da moraju potpisati aneks ugovora. Dobra stvar lošeg zakona o poljoprivrednom zemljištu kojega je HDZ nedavno donesao je ta da načelnici i gradonačelnici moraju potpisati ove anekse ugovora, a to im se sada odbija o glavu i zbog toga moraju vršiti prisilu. Pitam Vladu Republike Hrvatske, zašto ovo poljoprivredno zemljište nije dobio hrvatski čovjek, hrvatski seljak, hrvatske obitelji koje bi možda i ostale u Hrvatskoj da su dobile poljoprivredno zemljište koje će dobiti stranci na mala vrata. Druga tema je rafinerija Sisak, o kojoj se već dugo godina priča, i konačno je došao finiš da se rafinerija Sisak zatvara. Svi HDZ-ovci su se busali u prsa i govorili mi smo protiv zatvaranja rafinerije, pa je ministar Marić rekao u Sisku 2016. na predizbornom skupu, prije ćemo se prestati baviti politikom nego dopustiti zatvaranje rafinerije. Evo, ne vidim ga da se prestao baviti politikom. Župan Žinić, koji vlada u najsiromašnijoj županiji u Republici Hrvatskoj, na svojim plakatima je stavio, zalagat ću se za očuvanje rafinerije nafte Sisak i za očuvanje radnih mjesta. Danas on se više ne zalaže za to, on se danas zalaže, kako kaže nedavno, želio bih da rafinerija opstane u bilo kojem obliku. No, meni je jasno da on mora slušati svoje naredbodavce iz HDZ-a, iz tog HDZ-a koji je govorio da će otkupiti INA-u, da neće dozvoliti da se zatvori rafinerija Sisak, gdje su se tražili svi mogući izgovori kako sada se opravdati i abolirati ovu odluku da se ipak zatvara rafinerija Sisak. Kaže župan Sisačko-moslavački, ja sam uz radnike. Oni non stop lažu ovaj narod od samoga početka, a unaprijed su znali što će se dogovoriti. Jedini industrijski pogon koji je ostao funkcionirati u Sisku je rafinerija, i ovim će se on zatvoriti i jednostavno će Sisak postati mrtvi grad. Za to su odgovorni Vlada Republike Hrvatske, HDZ koji je za vrijeme Ive Sanadera prodao INA-u MOL-u, i oni svi koji su nastavili nakon toga povlađivati
MOL-u i Mađarima i dozvoljavati im da rade u Hrvatskoj što god oni hoće. Hvala. Hvala i vama.